na tri načina ću vam sad pokazati kako se to zapravo praktički čini. I to je jako važno ako hoćete uopće oživjeti. I ako vam hoćete da vam koriste ovi četvrci. Prva razina zove se meditativno doživjeti Boga. Druga razina znači svojim verbalnim riječima dodirnuti Boga i dovesti ga k sebi. Riječima koje govoriš. I treći način, dušom dodirnuti svemogućega. Kad tako kažem, pokušajte se sjetiti šta to znači doživjeti neku misao. Ili šta to znači kad to netko rekne misao pa ti ono o njoj razmišljaš dokle god se ne upije u tebe. Ili šta to znači osjetiti, iskusiti, dodirnuti misao koju ti netko kaže. Misao je duhovna stvarnost. Tako isto je ovo. Dakle, kako je prvi način da se oslobodiš i da zapravo se spojiš s Bogom i da se onda vječan, neuništiv? Prvi način da pokušaš meditativno s njime se susresti. Kako se doživljava? Najprije treba znati, pronaći mirno mjesto, naći neku stolicu gdje ćeš sjesti, možeš i kleknuti ako hoćeš, ali važno da te niko ne smeta kroz 20 minuta. To znači, poći tamo gdje ćeš biti sam i gdje ćeš biti miran. Ugasiti i radio i televiziju i kompjutor i sve, to je jako važno. Ugasiti i auto da ti ne smeta. Ako si izišao van u prirodu. Dakle, sjesti, mirno prekrižiti, tako preporučuje obično koji uče meditaciju, negdje na gležnjevima malo noge, nasloniti se na stolici opušteno, pogledajte su li ti ramena i sve drugo opušteno, mirno spustiti ruke u krilo i time zapravo fizički si spreman da počneš meditirati. A to je tek fizička sprema, to ti je kao da si našao kuću i mjesto gdje ćeš meditirati. Kako sad dalje? Sad dalje treba mirno, samo jedno, sjetit se Bog moj je moj tata, moj otac. Samo to je dovoljno. Samo se vi ponoviš. Bog je moj tata. I sad jako važno, ako je tvoj otac bio prestrog, ako te nije volio, ako je alkoholičar, ako je on psovač, onda ti upravo ta riječ može smetati. I zato je bolje možda uzeti jednu drugu riječ koja je hebrejska, a koja se nalazi u Svetom pismu gdje kaže Bog je moj Abba. Abba hebrejski znači dragi tata, tatica, dragi tata, nježni otac, Abba. Onda ti u tom slučaju neće izgovaranjem tih riječi dolaziti da ti se bude odmah i neke druge uspavane slike i dojmovi o tvome rođenom ocu, nego ćeš onda imati autentičnu, čistu sliku o Bogu ocu. I onda ostali 20 minuta. O čemu se zapravo radi? 100 puta ste izmolili Oče naš možda. 100 puta ste čuli da je Bog naš otac, a to vas nije promijenilo. Ono što govorite ili što mislite o Bogu, to vam je kao bljesak munje. I znate da ispred oblaka ide bljesak, munja ide, je li tako? I to kilometre, 100 kilometara. Oblaci negdje još u južnom Tirolu, a već u Zagrebu polako vidiš blješti. Shvatite da su naše misli i naše riječi prebrze. Oni su ispred nas. A ono što vi trebate, iskustvo, to je sporo. To je vaša duša, i psihička i duhovna duša, koja treba vremena da usvoji to. Ono što kažeš, Bog je moj otac, to ti je kao posuda sa vinom. Ili to je kao sladoled, ali koji je otrčao ispred tebe 150 kilometara. Kako ćeš ga stići? Bljesak je prebrz, oblak treba stići. Od bljeska munje nemaš kiše, ništa ne može natopiti zemlju. Trebaš pričekat kišu. Meditacija je upravo to, da ti dakle od toga, Bog je tata, on me voli, on je ljubav. Imaš hrabrosti 20 minuta pričekati, dok ne osjetiš kako se to spušta, kao oblaci, natapa tvoju dušu. Tad osjetiš kako si. Kako si spontan, miran, opušten, zdrav. Kako možeš ići na kraj svijeta. Osjećaš netko je u tebi. Ti se prodoživljavaš kako je sve moguće u tebi i kako te na svakom koraku čuva i štiti i brani.
Shvatite, dakle, naše riječi su prebrze, kao munja. I to osobito, znate onaj primjer koji sam vam pripovijedao o nosačima na Tibet, kako oni uvijek znaju reći šerpe, da, kako oni znaju čekati. Najprije nose, kad se umore, stanu. Kad je pitaš zašto stoje, oni uvijek kažu čekamo dok nas stigne duša. I kad ovi Evropljani kaže morate naprijed, odmorili smo se. Ne, to nije odmor. Odmor je o tome da pričekam dok me stigne duša. Izgubio sam dušu. Naši ljudi kažu izgubio sam dah. Ne mogu. Oni kažu izgubio sam dušu. I trebam pričekati da me duša ponovno oživi moje tijelo. Ta ću moći ići uz brdo. Dakle, ljudi koji se puno penju na visine znaju dobro što to znači. Meditacija vam je to. Mi na zapadu smo izgubili dušu. Mi na zapadu smo odjelili govor i mišljenje od iskustva. Na dalekom istoku, Japanci, Kinezi, Indijci i tako dalje, i uopće na bliskom istoku također, oni znaju nešto drugo. Za njih je istina ono što su iskusili, to znači oni meditativno spoznaju istinu. Oni čekaju oblake i kad oblak natopi njihovu dušu, tad kaže to je istina, a ne ono što ja mislim. A kod nas je mislim, kod nas su sve škole na mišljenju. Maš napisane mislite, misli, naučiš i kaže ja sam sada, nisi ništa sada. Moraš ići neprije u praksu. Onda te praksa 10-20 godina, neka traje pa još nikada ne naučiš tu praksu. Bitno je u praksi ostvariti, iskustvo je praksa. Dakle, tako isto, ako hoćeš znati da postoji Bog, onda ne vredi u njemu diskutirati. To bi najzanimljivije kad se znao diskutirati sa ateistima i marksistima, pa onda 3 sata, pa 4-5 četvrtaka stalno diskutiramo, stalno 0-0. Zašto 0-0? Jer u diskusiji se ne nalazi Bog. Nisi ti u mojoj misli, ako ja o tebi mislim, nemam, to opet ja sam. Ne mogu misliti o tebi i reći, daj mi donesi kruha. Nema ni kruha, ni tebe. Prema tome, ja moram tebe pričekati, mislim o tebi, pa te nazovem, pa te pričekam. Ili te idem dovesti, daj dođi, molim te, trebam iskuhati rižu ili šta ja znam. Ili nešto drugo za večeru. Daj dođi, ti dođeš, vidio i napraš. E, to ti je. To je meditacija. Pričekaj dok te Bog nađe. Sad si možete misliti koliko naši ljudi izmoli krunica. Sve su to munje. I ustano od molitve umorni. O, dobro smo izmolili, kaže. Izmučili smo se. Kako to može biti? On sad kaže, što sam odmoren. To bi bila molitva. Možda jedno duboko iskustvo nekoga koji te natopio, koji te odmorio i sad uživaš. I tad možeš podnijeti najteže krize i najteže probleme i tada možeš izliječiti najdublje dušu, pa čak i psihičke i fizičke bolesti, ako se tako stopiš. Drugi način molite, dakle to je prvi meditativni, to dobro naučite i probajte. Shvatite da je kod nas odcijepljeno iskustvo, dakle, učiniti od čuti. To ono što je Isus govorio. Da onaj koji sluša moje riječi, a ne vrši ih, on je kao čovjek koji gradi na pjesku i kuća se ruši. A onaj koji sluša i čini, taj gradi. Ja uvijek izvan moram potvrditi da je mene izliječilo od draka 69. godine kad su me poslali kući, dakle da idem umrijeti za 2 mjeseca, da me spasilo samo to što sam po prvi puta valjda u evanđelju otkrio. Isus kaže, tko izgubi svoj život, taj će ga spasiti. A tko želi spasiti, izgubit će ga. Ja sam razumio u tome. Idem izgubiti život. Bože, predajem ti moj život. Ja sam spreman umrijeti. A to sam prvi puta, nikad to nisam mislio da je to. I tad sam njemu predao ruke život. Ja sam bio najsretniji čovjek te večeri. To nikad neću zaboraviti. Onda sam čekao 5 mjeseci da dođe gospođa smrt. Nije nikako, ja do danas čekam, gdje je ona? Strašno. A tak sam bio spreman, tako sretan. Za 2 mjeseca ja gore, pa gledam majku Božu, pa gledam svoje prijatelje, pa ima bilo već nekoliko, mogli smo jednu momčad napraviti sa nogove. Ali bar sa didom i sa bakom i s drugima sam mogao nešto popiti, pa napravio crne kave, međutim ništa. Tad sam shvatio, dakle, da su to zakoni duha. I kad ti prihvatiš te zakoni duha. Ali ako ja to ne učinim praktički, nikad ne znamo. Jer recimo uvijek je mučilo to zašto Isus kaže tko ne mrzi oca i majku i tako dalje, ne može biti moj učenik.
Ili kaže, tko izgubi svoj život, ili tko se odreče svega, polja, njiva, žene, djeca i tako, buh, i svega, pa i vlastitog života, tko se ne odreče, ne može ići za mnom i ne može u kraljestvo Bože. A tko sve toga, svega odreče, taj može. Ja sam mislio, drogi Isuse, ti si grub. Ja malo žive još ovdje, makar da mi tačke ostanu ako već ne bicikli. Uvijek sam tako kao mali mislio, dok nisam shvatio da mi sve krivo shvaćamo. Da odreče samo znači reći ne, neću robovati ovome, ni ovome, ni autu, ni kući, ni diplomi, niti prijateljima, ni prijateljicama, ni ženi, ni djeci. Ne, nikom ne robujem. Puštam ih slobodne. Voljet ću ih, a ne njima robovati. Znači, odričem se. Ja sam slobodan. I još nešto. Kad se ja odričem, ja zapravo odvezujem čamac od obale. I krenu na pučinu. Tad je cijeli svijet moj. Dokle god si za nešto vezan, ostat ćeš mali sitni čovjek. Kad se ja sjetim kako smo u vrijeme komunizma, kako su ljudi živjeli, kupe malog fiću i kaže imamo auto. Prvi to auto, to je fiću. Drugi naprave se malo, ne znam ja, imaju mali sobičak, kratki, uski, napravili se nekakav stan. Imamo stan, kaže, to tebi stan, koliko to si u kutiji. I onda ne znam ja, još se malu vikendicu napravi, nikad ga nema u njoj, kaže imam vikendicu, on je važan. Jadni ljudi. To je ta nesloboda gdje ostaneš cijeli život malen. Ili drugi, dobije radno mjesto i neće, cijeli život on radi to malo. Pa čovjek zašto napreduje? Pušćaj ti mene, kaže. Nikad on mene ne može tako malo platiti kako ja malo radim ovdje, kaže. To je tragedija. Čovjek koji ne napreduje, čovjek koji ne uči uvijek iznova, čovjek koji nema ispred sebe perspektivu, koji nema viziju, ja želim biti vrhunski čovjek, vrsni, taj nije čovjek. Samo životinja ostaje u svoju kopanju, samo životinja ostaje u zamalju. Imam je jesti i piti i sjedi i šuti dok čeka, dok dođe gospođa smrt. Čovječe, ti neizmjerno nadilaziš samoga sebe. Shvati, rasti, ne smiješ biti to što jesi. Najopasnije je biti ono što jesi. Ti moraš biti ono što možeš biti. Ti imaš neizmjerne mogućnosti da večeras postaneš daleko jači i veći. Kako? Da natopiš upravo što sam rekao prije, kao oblacima, tu sigurnost Bog je u meni. Ja mogu rasti da budem, kao kad dijete, kada tata, koliki si? Tata kaže, u sine, nekako si mi malen. Tata, hoću ja biti toliko velik kao ti? Hoću, uha, tata! E to je to, Bože, ti tako velika ja, uha! I ja ću biti tako velik. Hoćeš sine, hoćeš kćeri. Prijatelji, ako nemate takve vizije u životu, nikad od vas ništa. Bolje da odmah umrete. Šta ćemo s vama? Ići da nas zadržava domovinu na ničemu. Shvati, ti možeš biti neizmjerno veći nego što jesi. I nemoj plakati gledajući natrag što imaš, što nemaš. Pusti. Nemoj plakati što imaš šepavu nogu ili krivo uho. Idi naprijed. Niko ne gleda natrag, nego pita tko si ti. Neizmjerno nadilaziš sebe. Zato dakle u ovoj drugom načinu kako da dokučiš Boga, radi se o ovome. Da kad kažeš, Bože, da pričekaš, dokle god ne osjetiš. Jer kad ja kažem Bože, onda sam ja zapravo rekao toj riječi, idi, dozovi mi Boga. Kad ja kažem, Josipe, jel vidite kako me gleda, on je tamo sa gitarom. To znači, moja riječ preko glasa je njega dozvala. I ako vam kažem, dođe, on će doći. Naravno da ja moram pričekati dok on dođe. Isto vam je umoliti. Ako vi počete tako govoriti, oče naš koji se na nebesa sve, otac sam već kaže, šta sad, jel me zove ili ne zove? Ako ja kažem, Josipe, kako si dođe, doću, Josipe reći. Zvače hitnu pomoć, reći, profesoru je pozlilo. Upravo to u molitvi se nama događa. Reci mirno, Bože moj. I čekaj dok ne osjetiš. Gdje Bog kaže, evo me, zvao si me. Svaka tvoja riječ molitve je kao sluga kojega šalješ do Boga. On dođe i reče, Bože, trebate. Bog kaže, ajmo. Na neki način, ta riječ konkretno tebi dozove stvarno konkretnog Boga. To morate dobro uvježbati. Vidjet ćete, molite ću vam tada uvijek uspjeti. Sveti se ime tvoje. Kad ja kažem, Bože, oprosti mi, jer Isuse, boli me glava, trebam, ono ništa.
Dugo sam učio, zašto ništa? A pa kažem, vi se molite, boli me glava, daj, kako se one liječio, a sad mene ne. Ništa. Onda sam poslije shvatio, Isuse, dođi, boli me glava. Dođi, izliječi me. I onda čekam. Nekad 5 minuta, nekad 20 minuta čekam. Isuse, ti znaš, ja sam te molio. Moja riječ ode do njega i točno osjeti nakon nekog vremena počinje se događati. Nikada ni jedna molitva ne djeluje automatski kao kad pritisneš šalter ili gumb. Ne. Nego kao kad zaliješ biljku i biljka raste. Ti samo malo pričekaš. Evo je, procvjetala je. I Bog dolazi. To je drugi način kako ćete duboko doživjeti prisutnost Boga, da nikad nećete ni na trenutak moći pomisliti da ga nema. Da ćete ga duboko osjetiti kako potresa vašim životom. I treći način kako ćete se liječiti jest da naučite svojom dušom dodirnuti Boga. Šta znači imati duhovnu dušu? To znači imati u sebi sposobnost da je tvoja duša istovremeno svugdje slobodna od prostora i vremena. I zato dodiruje Boga koji je isto duh. Sasvim jednostavno, to ti je otprilike isto kao kad gledaš nekoga i gleda tebe. Da tebe neugodno i njemu. Onda se nasmiješite, da na kraju osjećaš, privlačite se, a joj. Zaljubiš se. Ne u oči, ne. Ne u tijelo, još manje. Uopće nisam tijelo ni vidio. Frizuru, ma kakvi. Dušu sam vidio. Dotaknuo sam ti dušu. I tad osjetiš, joj. Koliki ljudi znaju reći, joj, molim vas, nemojte mi gledati. Šta je? Onda znam, ima neki grijeh unutra i kaže, nemojte tamo ići. Prljavo je u meni. Neću, rekao, neću. Tamo gdje smrdi. Jer osobito je opasno nama dečkima kad sa curama idemo i sa ženama, vi žene ste neugodne. Jer vi je gledate u oči. Onda mi mislimo da nam vidite dušu, pa se bojimo. Gledajte kad je muškarac. Muškarac nikad ne gleda ženu u oči. Zato on ne gleda ni u glavu. Ne znaš kud on gleda. On samo zna da si ti nekakav predmet tu. To je moja žena, to je moja djevojka. I kad je pitaš, pa jesi vidio da ima novu frizuru? Ma daj. Si imala i jučer. Pa ima nove sandale sam kupila. Ti? Šta nisi lani nosila te iste, a? A mi to dečki ne vidimo. Ali vi cura vidite svaku sitnicu. To mi je neugodno, čovječ, kad me pogledam, znam, ili mi ne stoji kravata, ili ovo, ili frizura, ili bilo šta. Ali s druge strane, o to je najopasnije. To uvijek promatram, to tako volim promatrati na ulici, kad idu mladići djevojka i muž i žena. Ovako ga gleda u lice. A on siroče sam. I sad ne znaš, je li on nevjeran svojoj ženi, pa zato se boji pogledati oči ili ne. Ali ne, mi muškarci smo drugačiji. Zato kad mi muškarci dođemo u crkvu, uvijek smo u traga, ne naprijed. Da na župnik gleda u oči, hvala mu lijepa. Mi smo negdje na koru ili sa Kristi, ali ženske uvijek vole naprijed, da budu viđene. Tako da mislimo da vi nas kužite, a to je neugodno. Da razumijete, ali izgleda da ne, imam dojam da ne, i to je dobro. Vi ste upućene naime na osobu i zato gledate kroz oči dušu. Zato je vama lako razumjeti zašto dijete plaće. Ili ga treba presvući, ili ga boli trbuh, ili dijete je gladno. Mi dečki ne, nama uvijek jednako plaće. Nama je to ista muzika. A vama nije, postoji piano, postoji adagio i postoji allegro i tako. Kod nas toga nema. Različiti smo. Shvatite dakle da je nešto slično sa molitvom kad se molite Bogu. Važno je zagledati se njemu u lice. Ili jednostavno samo znati, tvoj duh dotiče Isuse tvoju ruku, tvoje lice. Ili kao ona žena koja je 12 godina bolovala, moj duh dotiče tvoju haljinu. I znam, ako se dotaknem tebe, ozdravit ću. Recimo, 20 minuta, ako imaš neku bolest, pogotovo ako je duhovna bolest, dakle da si postao zao ili da ne možeš s nekim razgovarati, ili ne možeš oprostiti, da te teška depresija, da teški bijes hvata, agresivnost. Napravi upravo tako da mirno svaki dan 20 minuta si odredi. I u ti 20 minuta samo mirno, samo ne očima gledati jer ćeš vidjeti svijet oko sebe, a ne Boga. Ne ušima slušati, nego unutra su te oči i uši duha.
i ruke tvoje duhovne kojima samo mirno idi, samo mirno. To nije misliti, ne, nego to je baš stvarno. Važno je da jedan puta da doživite te silnice duha, to je sasvim nešto drugo nego što mi obično mislimo. I to kad naučiš polako, onda ti je to realnije od samog tijela. Dakle, da polako ideš svojim duhom, dodirneš Isusa. I kaže sve to pismo, tada iz njega izašla sila koja je izliječila tu ženu u trenu. Drugi put su znali drugi, kaže, bacali se na njega samo da ga dodirnu, jer kaže, iz njega izlazila sila koja je sve liječila.